Livio Fanzaga je katolički svećenik. On je poznati autor knjiga o duhovnom ratovanju te je direktor Radio Marije u Italiji. Progovorio je ratu u kojem svijet sada svjedoči te upozorio. Ovo je, kako kaže, bitka kojom Satana želi uništiti svijet. On je veliki pobornik Međugorja, velečasnik Livio Fanzaga, te se ovdje osvrnio i na međugorske poruke. Izjavio je sljedeće. Ovo je samo dio onoga svega što je rekao. Rekao je kako od početka ukazanja u Međugorju dvije teme su vodile cijeli razvoj, a tiču se života i vjere. Međugorski vidioci jasno nam govore da se tajne tiču rata, dakle svijeta i crkve, dakle vjere. To je putanja koja traje već više od 40 godina. Satana, on želi uništiti ljudski život, planet, vjeru i crkvu. I to na takav način da gomila duše dovodi ih u svoje pakleno kraljevstvo. Satana, on žanje duše. Odbacili smo vjeru i križ, izgubili smo se. Satanin plan se ostvario tako što se čovjek stavio na mjesto Boga. Sve su to tvrdnje preuzete iz poruka Gospe koja jasno vidi s neba što se točno ovdje događa na zemlji. Satana svoj plan ostvaruje. U isto vrijeme Gospa je djelovala na jačanju vjere i crkve. Odabrala je župu koju je vodila od početka i privlačila je na tome mjestu hodočasnike. Učvrstila je cijeli svećenički red pokazivajući stotine tisuća svećenika u Međugorju u ovih 40 godina. Kraljica mira pripremila je crkvu, pripremila je apostole ljubavi. Dok je Satana provodio plan uništenja, Gospa je provodila plan otpora, jačajući vjeru i crkvu, poticanjem na molitvu i post. Kraljica mira je 1991. dovela do sloma komunizma. To je bila Gospina velika pobjeda. To je perspektiva koju imamo iza sebe i ona sada doživljava vrhunac. Sukob žene i zmaja sa svojim ciljevima. Trijumf bezgrešnog srca s jedne strane i uništenje svijeta s druge. To ulazi u završnu fazu koja će se odvijati u vrijeme tajni. Marijin plan koji je započeo u Fatimi ostvarit će se u Međugorju, još je u tijeku. Gospa je već 1917. prorekla veliku evoluciju Rusije. Rekla je kako će upravo ona unijeti pogreške u svijet, uništiti narode, krvavo progoniti crkvu. Nema sumnje, u Fatimskim i međugorskim porukama upravo ta zemlja ima istaknutu ulogu kao protagonist. I ona to provodi u antikrističnoj funkciji. Je li ovaj rat, sukob, rat kojim Satana želi uništiti svijet? Odgovor je apsolutno da. On je začinio tu borbu s namjerom spasenja. Ideal s kojim se vodi ovaj apsurdni rat je borba za vrijednosti, borba protiv roda, borba protiv izopačenosti, kao da je uništavanje, bombardiranje, otmica, praksa evanđelja, apsolutno van svake pameti. Međutim, Satana ne uzima obzir da na zapadu postoji dio čovječanstva koji slijedi evanđele i koji će biti protagonist u vremenu tajni. Postoje vrlo jake kršćanske manjine koje se zalažu za obranu života i dostojanstva ljudske osobe. Neosporno je da na zapadu postoje oni koji se trude izgraditi novi svijet bez Boga, ali u isto vrijeme postoji snažna i opipljiva prisutnost onih koji slijede evanđelje. Satana je uvjeren da će ovim ratom uništiti svijet i tako postići svoj cilj dominacije. On igra na sve svoje karte, stavlja svu svoju snagu u igru. Zapravo, kao što je Gospa opetovano rekla u posljednjim porukama, nikada prije nije bio toliko jak. Ali njegov plan neće uspjeti. Znamo da će bezvješno srce Marino triumfirati i da će nas iza svijeta stupiti vrijeme mira. Mi moramo biti njezini suradnici, apostoli njezine ljubavi prema njoj i odgovoriti na njezin poziv. Uistinu je tako, ali da bi bili njezini suradnici, to znači da moramo biti vršioci njezinih poruka. Kad Gospa u porukama kaže oprostite jedni drugima, što god da ti je ta osoba napravila,
Ne pitaj sebe što ti misliš o tome, već pogledaj što o tome kaže tvoj Bog, a On kaže oprosti. Budimo vršioci Božje riječi, molimo se i ne brinimo se, jer svi oni koji su u Božjim rukama su zaštićeni, su sigurni, jer mi smo njegova svojina i On ima najbolji plan za svakoga od nas. Molimo za obraćenje grešnika i svijeta. Isus i Marija, vi gledate YouTube kanal Hrana za dušu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.